dobra večer poštovani gledatelji hvala isus i marija svetac odgojitelj vizionar mistik zabavljač duhovnik sve je to bio don ivan Boskoć i spomendan crkva danas slavi što je to što ljude privlači don bosku tražali mladi u svojim duhovnicima istu onu autentičnost kojom je zračio i kako salezijanci danas nastavljaju u djelo tog apostola mladeži neke su od tema večerašnjeg izdvojenog pogledajmo uvodni prilog U ponedjeljak, 31. siječnja cijela crkva, a osobito salezijanci i salezijanska obitelj, slave blagdan svetkovinu svoga utemeljitelja, svetoga Ivana Boska, kojega je crkva proglasila ocem i učiteljem mladih. Već u tome pozdravu vidite je sadržano njegov život, koji je u prvom redu bio dar Boži za mlade i za crkvu. Mladi su od uvijek bili u srcu svetog Ivana Domboska. Dječacima je znao reći, dopustite da vam otvoreno kažem, svi ste lopovi. Kažem vam i ponavljam, sve ste mi uzeli. Osvojili ste me svojom dobrohotnošću i ljubavlju. Zaposjeli ste sve moje umne sposobnosti i svojim milosrđem. Preostalo je samo jedino ovo jadno srce, a sada ste mi i njega uzeli tako mi nije ostalo ništa više osim jedne jedine želje, da vas volim u gospodinu, da vam učinim dobro i da spašavam vaše duše. Nakon toga kad je već Dom Bosko postao svećenik, evo sjećao je duboko u sebi, u svom srcu, tu misiju da brine o siromašnim dječacima Torina. Osjećao je da ga Bog duboko poziva na to i počeo je malo pomalo okupljati dječake i igrati se s njima, imati katekizam za njih, ali bio je problem što nikako nije mogao naći jedno mjesto gdje da ima oratori s tim dječacima. Osnivanje oratorija nije bilo ni malo lako, ali uz gospinu pomoć Dom Bosko je ostvario želju svoga srca. Toga je u oratoriju za uzor čistoće i svetosti izabrao upravo Djevicu Mariju. To je čovjek kod kojega vidimo da je bio izvan redan čovjek u redovitosti života. Jer sve ono što je činio, činio je iz ljubavi prema Bogu, iz ljubavi prema mladima i iz ljubavi prema dušama. To je bila njegova unutarnja motivacija u kojoj ga onda ništa i nikakve poteškoće nisu lomile i nisu spriječavale da uvijek traži put koji vodi srcu mladog čovjeka, srcu ljudi i onda time samom Bogu. Gost večerašnjeg izdvojenog je Don Ivan Terze, župni vikar u župi Marije Pomoćnice na Kneži. Dobar vam večer, dobrodošli. Hvala se Marija, svako vam dobro. Don Ivane, što je to što privlači ljude Don Bosku? Evo za početak da na to pitanje odgovorimo. Don Bosku, a posljedično onda i Salesijanci u istinu, mi čvrsto vjerujemo da je duh Boži podigao do Boska da osnije Salezijance i cijelu Salazijansku obitelj i to je bio jedan iznimno karizmatičan svećenik koji je privlačio, koji je na jedan način bio magnet za, za mnoge ljude svoga vremena, ne samo za ljude koji su tada živjeli već i dan danas. Njegova ljudskost, njegova svetost, darovi koje mu je gospodin dao. Evo, još danas privlače ljude da, da, da mnoge da nasjeduju Dom Boska, da nasjeduju Krista kako je to radio Dom Bosko, ali isto brojne ljude privlačuju u Salezijansku obitelj da se to odgojno dijelo koje je on započeo, jedna posebnost i novost u crkvi, nastavi i danas. Kada netko čita životopis Svetog Ivana Boska, Svetog Dominika Savija, koji je bio dijete, oratorija, pa i svakog drugog sveca, ponekad kršćanin može doći u neku, možemo reći, napast, odnosno može se obeshrabriti na putu do svetosti. Je li, je li svetost nedostižna? Svetost je za svakog od nas. Evo, upravo smo prošli ponedjeljak proslavili Svetog Franju Saleškoga. <kuh> proslavili smo Svetog Franju Saleškoga koji je upravo bio na jedan način začetnik te svetosti za svakoga za, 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 za svakoga čovjeka za, za pojedinca osobito za lake. u tom vremenu se smatralo da samo um, posvećene osobe svećenici časne sestre ljudi koji žive u samostanima mogu postati sveti. sveti franjo saleški na čijoj duhovnosti dom Bosko se jako nadahnuo zato se mi zovemo salezijanci a ne boskovci um, je vjerovao da je sveto za svakoga Čitajući životopis svetog Ivana Boska, upravo možemo vidjeti koliko jedno dijete, seosko dijete, dijete sa sela, postaje svećenik za sve poteškoće onoga vremena, siromaštvo, izgubio je rano oca, odlazi u sjemenište, osniva jednu redovničku zajednicu, osniva oratori, živi stalno u dugovima, u poteškoćama, u problemima, ali evo njegovo dijelo nastavlja se danas u 130 zemalja svijeta i preko njegovog života vidimo da je svetost iza svakoga i da je ona opipljiva u svakodnevnom životu. Evo i sami ste spomenuli neke bitne točke njegova života. Rekao bih da je zaista živio u turbulentnom vremenu. Dakle, to je bilo vrijeme industrializacije, preporodnih gibanja, revolucija, antiklerikalizma i sl. Međutim, Dom Bosko je imao viziju i njoj je ostao vjeran. Koja je to vizija? Pa to je da um, Bog voli svakog čovjeka, i da u svakom čovjeku ima nešto dobra. Osobito u svakom mladom čovjeku. Dom Bosko u svom preventivnom sustavu, znači to je jedan odgojni, novi odgojni model koji je tada bio novost u crkvi i danas je novost. Danas rijetko mi živimo i preventivni sustav i u našim crkvenim zajednicama i obiteljima. Bog voli svakog čovjeka, u svakom čovjeku postoji nešto dobro što trebamo pronaći, kad to pronađemo onda tu osobu možemo izvući iz situacije u kojoj on, on živi, možda iz neke loše situacije. Tako da Bosko preko svog preventivnog sustava e, i preko salezijanaca i cijele salezijanske obitelji i danas u odgoju mladih, ali ono što je specifično što bih ja istaknuo što i danas ljude privlači. Kad dođu u jednu salezijansku zajednicu, jednu salezijansku župu, oratori, školu, kažu ovdje je nešto drugačije, ovdje je nešto posebno. To je salezijanski duh. Salezijanski duh u kojom, kojem obiteljski duh, u kojem se pokušava živjeti obiteljske vrijednosti i ozračje obitelji u svakom segmentu, u župi, u školi, u oratoriju. Spomenuli ste tu preventivnu pedagogiju. U to vrijeme kada je Don Bosko živio, bilo je i kritičara e, takve pedagogije. Koji su bili argumenti za to? Pa, um, mnogi dan danas smatraju da, da s pojedinim mladim ljudima, s pojedinim ljudima ne treba se družiti, ne treba biti. Samo ćete pokvariti koliko puta mi u našim obiteljima, tate i mame, smo čuli nemoj se družiti s tim i takvim. Oni ćete pokvariti ili oni ćete odvesti na loš put. Za Dom nije bilo takvih mladih. Nije bilo mladih koji su loši. E, u vrijeme industrializacije, kada mladi e, odlaze od svog doma, odlaze u velike gradove, e, bez brige, bez pastoralne skrbi, e, Dom Bosko započinje sve dijelo brige za te mlade ljude koji su radili po 12 sati dnevno, 12-13 sati dnevno, koji su bili izrabljivani ne znam koliko vam je poznato da prvi radni ugovor kopija tog kopija takvog nekakvog dokumenta nalazi se u arhivu e, Talijanskog nacionalnog muzeja. Prvi radni ugovor je sklopio Dom Bosco s jednim e, poslovdavcom za jednu mladu osobu u prisutnosti njegovog oca. Evo, ja ti dovodim mog mladića, ti ga nećeš udarati, nećeš mu dati da radi više od 12 sati, platit ćeš ga toliko i toliko, naučit ćeš ga zanat, a ja ću garantirati da će on sve što radi, raditi za tebe. I, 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 i evo, u mnogim stvarima, možemo reći u mnogim stvarima crkve, e, pogleda na svijet, pogleda na, na, na mlade je bio ispred svog vremena. Možemo reći da je Don Bosco i, i, i stotinu godina prije drugog Vatikanskog koncila u mnogim stvarima već bio preteča takve stvari. Dakle, sigurno je da je pomoću svog oratorija izgradio tisuće i tisuće e, mladih. E, možemo malo to aktualizirati s današnjicom. Kako se lezijanci danas, evo, konkretno u Hrvatskoj, <kuh> konkretno u Zagrebu, u vašoj župi žive tu karizmu? Pa evo, nastojimo. Nastojimo i svako malo se propitivamo što bi Dombosko napravio danas. To je jedno pitanje koje nas cijelo, cijelo ovo vrijeme prati, jer vremena, iako su se možda promijenila način da imamo danas digitalnu tehnologiju, drugčiji stil života, izazovi su skoro pa isti ko, ko, kao i nekad. Pomoći mladoj osobi da ostvari svoje talente, da živi u ozračju koji će njim pomoći da e, e, ostvari svoj temeljni poziv ljudski poziv, oni koji smo dobili na a to je poziv na svetost. Salezijanci danas djeluju u 130 zemalja. Evo mi ove godine slavimo, obilježavamo stotinu godina dolaska u Zagreb, 50 godina naše provincije. Tako da pokušavamo se vratiti i promišljati o izvornoj karizmi našeg oca utemeljitelja. A kako to radimo? Pa radimo prvenstveno živeći ono što nam je Dombosko ostavio. Preventivni sustav obiteljski duh i e, važnost sakramenata u životu mladih ljudi u životu obiteljima s kojima radimo i svih kojima smo poslani znači sakramentalni život dobosko je u jednom trenutku sanjao jedan san gdje crkva lađa stoji između dva stupa e, tu lađu napadaju sa svih strana papa pada, ponovno dolazi novi papa, mnogi kardinali umiru, svećenici, mnogi su napadi, različiti su napadi, ali ta lađa crkve stoji između dva stupa, a to je presveta Euharistija i blažena djevica Marija. Dok mi, salezijanci, budemo vezani na tva, ta dva stupa, dok crkva bude vezana na ta dva stupa, ništa neće moći srušiti. Danilo, kakvi su mladi danas? S njima provodite puno vremena, s njima dijelite brige, njihove radosti. Možete li reći, svjedočimo li danas krizi odgoja. Od naših starih često znamo čuti da su djeca nikad gora i da to nije bilo tako u njihovo vrijeme. Um, malo kritično govoreći, današnje društvo, uključujući nas crkvu, možemo reći da mlade ne volimo. Ne deklarativno, da mi to govorimo, ali jednostavno živimo. Mi smo mladima oduzeli mnoge stvari. Pogledajte samo kad se jedna mlada osoba želi uključiti određene stvari u crku, u politiku, u društvo, koliko biva poništena, koliko, koliko nije mogućnost da jedna mlada osoba danas e, se zaposli na jedno mjesto, koliko treba čekati za jednu određenu stvar da bi došla, počevši od, od, od fakulteta pa da, da, da nabrajamo dalje, društvo, današnje društvo ne voli mlade ljude. Ne daje mogućnost za razvoj. A naši mladi, danas osobito u Hrvatskoj, nisu naša budućnost. Mladi ljudi su naša sadašnjost jer već danas žive mnoge stvari puno bolje nego njihovi roditelji. Ako pogledamo sociološka istraživanja, današnji mladi mole krunicu, žive pred bračnu čistoću, bore se protiv grijeha, nastoje živjeti svoj kršćanski život. Njihovi roditelji to ne žive. Tako da e, nikako ne bi bio kritičan prema mladim generacijama, e, već suprotno mislim da e, mi u Hrvatskoj doživljamo na jedan način i procvat, osobito što se tiče i nacionalne svijesti među mladim ljudima, e, življenja vjere praktičnog življenja tako da definitivno su mladi ljudi ono na što bi se mi danas trebali koncentrirati, osobito u poteškoćama koje mi danas živimo i odljeva i odlaska ljudi izvan, izvan naše domovine. Rekli ste da su se vremena promijenila, međutim, izazovi, izazovi pred mladima su praktički ostali isti. Koji su to izazovi, koje su to eventualne stramputice na koje danas mladi čovjek može, može otići, može završiti u Don Bosku vrijeme? Imali smo... Drukčije prilike, dakle, mladi su obično živjeli u siromaštvu i da nisu završili kod Nomboska u oratoriju, vjerojatno bi, bi propali. Možda danas ne, ne svjedočimo o toj, um, toj, toj stvarnosti siromaštva, međutim, evo kažem, drugi izazovi su posrijedili. Brojni su izazovi, osobito ne onog materijalnog siromaštva. Iako materijalnog siromaštva ima evo, ovih dana, pratimo prigode, pratimo objave našeg brata koji je otišao kao misionar prošle godine u Etiopiju, koji doslovno se susreće kao misionar salezijanac sa, sa pravim izazovima pravog siromaštva, gdje dijete koje dođe kući, tata mu kaže što ste ga doveli, bilo bolje da je ostao kod vas. Ovdje kod nas je malo drugačija situacija, iako izvan grada Zagreba je, možemo govoriti za Zagreb i za ostatak Hrvatske. Nije to baš na, jedno, na istoj razini. E, u drugim dijelovima Hrvatske se možda malo siromaštvo i više osjeti i, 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 i prisutnije je. Danas jedna središnja stvar koju, koja polako ne bi da postaje problem, nego, nego poziva nas da o njoj razmišljamo, jesu mlade obitelji mlade obitelji koje su čak izašle iz naših ambijenata, crkvenih krugova, oratorija, brojnih molitvenih zajednica, brojnih udruga mladih, Franjevaca, Isusovaca. U jednom trenutku kad sklope obitelj, pozvani su živjeti drugu dimenziju. Oni se ne mogu osloniti na svoje roditelje, a roditelji žive drugu stvarnost i ne mogu ih razumijeti. I oni u, ovoj, u ovom društvu u kojem nema čvrstih stavova, u kojem je sve tekuće, u kojem, za koje se nemaju što uhvatiti, jednostavno se u jednom trenutku nađu na vjetrometini i onda se osjećaju ostavljeni, osobito se osjećaju ostavljeni od, od crkve koja ih ne prati u toj fazi njihovog e, života. E, bez zdravih obitelji, bez obitelji kojih smo pomogli da se da stanu na svoje noge i tu im čak nije toliko materijalno presudno, koliko ih je pratiti teško ćemo imati sutra mlade, sutra zdrave mlade. Ja vjerujem da je ključ, trenutni ključ rada, osobito naše salezijanske družbe, jesu mladi, ali su i mlade obitelji, jer sutra u, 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 u vremenu koje dolazi, koje može biti hladna zima i neplodna zima, što se tiče našeg pastoralnog djelovanja, ukoliko ne budemo imali zdrave mlade, zdrave obitelji, iz koje će nam doći, onda djeca i mladi teško ćemo teško ćemo se nositi sa izazovima. Ono što je sigurno ostalo nepromijenjeno u usporedbi s Don Boskovim vremenom je da mladi i dalje traže autentične duhovnike i svećenike i rekao bih da je to prvi kriterij za mladog čovjeka koji traži svoje mjesto u crkvi, jesam li u pravu? A ne samo da traže autentičnost, oni danas na jedan način traže i radikalnost života kad samo pogledate brojne programe koji niču za jedno radikalno življenje vjere. Tu je jako važno ono što je sveti Pavao VI rekao da današnji čovjek ne traži profesore, nego traži svjedoke, a, a profesor može biti autentičan, dobar ako je svjedok. Evo isto tako je među nama svećenicima, Bogom posvećenim osobama, ali i svim lajcima. Danasni ključ naše crkve je suradnja s lajcima, zajednička suradnja, jednostavno vremena u kojem je samo posvećena osoba ili svećenik bio onaj koji je, koji vodi, koji, koji, za kojim idu. Ja mislim da je to jako, jako teško danas živjeti, gotovo i nemoguće potrebni su i svjedoka među lajcima da se može živjeti kvalitetan, kršćanski život i u obitelji i da to nije samo nešto što je trenutno, nego što se može kroz godine i u poteškoćama braka, i u blagoslovu braka, ili u življenju posvećenog života. Potrebni su svjedoka, ali evo, jako malo ih imamo. Kada, kada već govorimo o duhovnicima i svećenicima, kakva je situacija sa svećeničkim kandidatima među salezijancima? Evo, posljednjih godina, Božjom milošću, evo, zahvaljujući gospodinu, veliki broj mladih ljudi se odlučuje pokušati vidjeti kakav je taj salezijanski način života i trenutno imamo jedan lijepi broj bogoslova više od četrdesetak koji su u početnoj formaciji, formacija traje dugo, dugo se pripremamo, pripremamo za postati salezijanci nakon doživotnih zavjeta, studira se filozofija, pa dvije godine praktične prakse koja se provodi u župama, nakon toga teologija ili za braću pomoćnike, jedna posebna, posebna formacija, jer naš red uz one koji će biti svećenici, koji se pripremaju da budu salezijanci svećenici, ima i drugu granu, to su salezijanci braća. Mhm. I evo, mladi prepoznaju i taj poziv koji je polako bio u poteškoći. Rijetko se tko odlučivao biti brat pomoćnik, brat lajk, ali evo u zadnje vrijeme imamo i, i trojicu, četvoricu mladih ljudi koji se odlučuju za taj poziv i veliki broj kandidata za svećeništvo. Tako da imamo procvat u našoj provinciji, ali evo, e, zahvalni smo gospodinu na tome i, i, i vrata naših kuća su otvorena svima. Po pa čemu je ta formacija e, možda specifična u e, usporedbi s ostalim redovničkim zajednicama? Pa danas, danas je jako danas možeš biti znakovit možeš biti značajan ukoliko si svjestan svog identiteta identiteta i onoga što jesi koja je to, tvoja karizma razgovarajući s drugom braćom redovnicima prijateljima drugih redova naša salesijanska karizma je dosta jaka iz naše karizme blagosti ljubaznosti življenja preventivnog sustava proizlazi naše poslanje rad s mladima. I mnogi mi kažu da, da današnje karizme su izmiješane. Danas svak radi s mladim ljudima. Ali evo, kad se, kad se pomisli na Salezijance, manje više ljudima je jasno što je to. To je rad s mladim ljudima i to da nas privlači. Uh -huh. Je li vas to privuklo, Salesijanci? Definitivno da da. Ja sam skroz iz jednog drugog ambijenta, ambijenta u kojem nisam poznavao izravno Salesijance, ali od, od početka e, u Splitu i radeći u pastoralu mladih nadbiskupije preko katoličke malo nogometne lige, brojnih zajednica e, mladih, evo, osjetio sam da me gospodin poziva da dan svoj život, za mlade nasljedujući Krista, ali evo poput Dom Boska. Uh -huh. Možemo se malo samo vratiti na, na svećeničku formaciju. E, što biste rekli, koji su izazovi svećeničke formacije danas i možda prije 20 ili 30 godina? Evo ovih dana na Teološkom pastoralnom tjednu imali smo jako, jako kvalitetna i dobra predavanja o, o izazovima koje svećeni, svećenici danas, e, danas prolaze. Pa evo, za nas redovnike je jako, jako važna jedna određena emocionalna zrelost, osobito u radu s mladim ljudima, emocionalna zrelost, duhovno sazrijevanje i ono što ide uz to jako, jako dobra formacija, formacija, teološka formacija. Mislim da sve te tri stvari zajedno ne, mogu, ne smijemo ih odvojiti. Jer ako je samo neko teolog, jako dobar teolog, a ove dvije stvari nisu se baš razvilo onda imamo poteškoće. Sve te tri stvari zajedno, ukoliko idu pod ruku, onda možemo reći da jedna osoba nakon deset godina formacije, koliko traje naša od ulaska u kandidaturu do svećeničkog ređenja, je deset godina. I brojni su izazovi kroz tu formaciju, ali evo, živimo sve izazove koje žive i svi drugi redovi i djecezanski kandidati i svećenici. Salizijanci imaju i svoju osnovnu školu na Jarunu. Kakav je interes za upis u osnovnu školu i na što je stavljen možda veći naglasak nego u državnim školama? Pa, što se tiče školstva, mi imamo gimnaziju u Rijeci, koja već dosta dugo vremena djeluje. Imamo katolički školski centar u Žepću u Bosni i Hercegovini tamo imamo i tehničke i obrtničke škole, isto kao i gimnaziju. U Zagrebu e, imamo os salezijansku osnovnu školu koja djeluje trenutno na dvije lokacije, na Jarunu i na Knežiji. E, ono što je posebnost jest baš taj obiteljski duh koji gradimo ovo, od, od prvog razreda, isto tako posebnost je i oratorij. Djeca u, u boravku imaju mogućnost sudjelovanja u oratoriju i, i ono što je Don rekao, što pokušamo provući kroz, kroz svoje naše djelovanje, nastoji da te mladi zavole, Kad te mladi, a ne da te se boje. Kada te mladi zavole, tada u tom trenutku možeš evo, doći do njihovog srca i onda im pomoći na tom putu svetosti. To pokušavamo kroz našu školu i preko tog preventivnog e, odgoja, znači da napravimo takav sustav, tako, takav ambijent, okružje u kojem mlada osoba će biti e, ohrabrena da ne griješi, u kojem će biti njoj pomognuto da ne griješi ili da ne sagriješi. Evo, sve ono što radimo uz intelektualnu formaciju jest da napravimo takvo okružje u kojem se mlada osoba osjeća dijete, osjeća jako dobro. Primijetio sam da salezijanci stavljaju snažan naglasak na, na nove digitalne medije, pa bih se samo htio malo vratiti na autentičnost svećenika i duhovnika. Koliko je važno da svećenik bude svećenik i na društvenim mrežama? Evo, i vi imate vlastito iskustvo, imate profil na društvenim mrežama. Koliko je to svjedočanstvo važno i da ono bude neodvojivo od onoga što radite u offline svijetu, ako možemo da to tako? Pa, ja vjerujem da kao svaka osoba kad susretnete nekoga, prepoznate njegovu autentičnost, prepoznate ono što on radi, kako on živi. E, Dom Bosko je u jednom trenutku rekao kad činiš dobro, čini ga do, na dobar način. Dobro da bude prepoznatljivo. Prije dva dana e, imali smo evanđelje u kojem gospodin kaže e, svjetiljka je stavljena da se stavi na stol. Kad činimo dobro, ukoliko e, u ovom našem svijetu mi zbog um, opasnosti jedne lažne skromnosti ili, ili da se ne ističemo previše, što uvijek treba bdjeti nad svojom ohološću, ukoliko se mi povučemo iz ovoga svijeta, iz medija u kojem živimo, ne na način ostavit ćemo prostor u kojem će samo zlo, crnilo, loše biti, biti, um, biti prisutno. I zbog toga i, i, i naše katoličke televizije i katolički mediji moraju zauzeti prostor u, u, u svijetu, u svijetu medija, digitalnom svijetu, kako, kako ne bi prevladavalo samo ono što je, što je negativno. Ljudi prepoznaju što je autentično. Mlada osoba u susretu sa svećenikom prepozna jedan sklizak, teren, zato što mnogi nisu formirani za sudjelovanje na društvenim medijima. I, I ovih dana čitam određene knjige i studije o, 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 o digitalnom svijetu i, i, i poteškoćama koje će nam ono donijeti jedan autor predviđa da će nam možda za određene stvari, mobitele, kompjutere za izlazak u digitalni svijet u jednoj bliskoj budućnosti biti potrebna dozvola kao što je potrebna dozvola za voziti automobil, tako će nam biti možda potrebna dozvola za, za, za mobilni telefon. E, e, treba se prvo formiti, formirati da bi mogao biti prisutan. Često imamo primjere gdje ljudi svoju nutrinu, svoje emotivno stanje iznose na društvene mreže. Mislim da to nije dobro. Kako onda općenito prilagoditi jezik vjere? društvenim mrežama u virtualnom prostoru? Na što treba posebno obratiti pozornost? Koje zamke treba izbjeći. Pa Ja vjerujem da je jedna od prvotnih stvari koji smo pozvani na, na društvenim mrežama um, jest navještaj, navještaj radosne vijesti. Ja bih samo učinio korak unatrag. Prije prvih e, zavjeta, e, prvi put kad smo pisali molbu, evo, da nas se pripusti zavjetima, pisali smo... E, mi redovnici, mojoj družbi, da s ovim javnim činom svjestan sam što činim. U jednom trenutku kad položim prve zavijete, ja nisam više Ivan Terze. Član sam jedne družbe, član sam jedne provincije i pozvan sam živjeti na jedan način ono što živi moja provincija. Ne mogu ja ne znam je li odgovorno pisati sve što mi padne na pamet i bez da nisam redovnik tako da jako jako je važnost i odgovornost pogotovo ljudi koji imaju određena utjecaj u medijima zato što ne znamo kako to na ljude djeluje i, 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 i možda, možda je ta neka objava koju smo napravili jedina objava koju će nekog svećenika netko pročitati redovnika kršćanskih zauzetog lajka kršćan, lajka krštene osobe. Tu smo pozvani svi jako, jako biti odgovorni i, i nastojati. Ukoliko nemamo nešto, Dom Bosko rekao, ako nemaš nešto pozitivno reći od bratu, o subratu, mlade osobi, bolje nemoj govoriti. Koliko bi nas svijet bio pozitivniji kad bi se toga barem malo držali? E, u tom kontekstu možemo se malo referirati na, na papinu poruku koja je objavljena upravo na tradicionalno, kako to obično biva na blagdan Svetog Franje e, Saleškog. Dakle, riječ je o poruci za svjetski dan sredstava društvenih e, komunikacija. Kaže papa da treba slušati uhom e, srca i da ono što komunikaciju čini dobrom i potpuno ljudskom je upravo slušanje onoga pred kim jesmo licem u lice. Znači li to da nikakvi virtualni prostori, društveni mediji, društvene mreže ne mogu nadomjestiti osobni susret? Jako je važno biti prisutan u digitalnom kontinentu. Tamo naši mladi, osobito danas žive, pogledajte studije koliko mlada osoba provede na, na društvenim mrežama jako je važno biti ali nikako to ne može zamijeniti e, osobni susret e, susret e, e, licem u lice e, što se tiče pape i njegovog načina komuniciranja evo zbilja ja sam uvjeren da, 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 da papa franjo je u mnogim stvarima prorok i da će biti potrebno vremena dok shvatimo poruke i koje nam on upućuje danas malo papu i čitamo njegove poslanice i njegove kateheze s redom, oni su zbilja određeni biseri koje evo preko kojih on komunicira. Tako da e, nikako e, susret lice mu lice se ne može zamijeniti mladu osobu, nje, njezine probleme možete saznati te kada je susretnete. Svi su jaki iza, e, iza tipkovnica, <laughs> iza mobitela, svi imaju nekakav svoj stav i e, identitet identitet, kad susretnete tu osobu, kad, kad, kad postoji nekakav sukob pa evo susretnete se, to je skroz drugčije nego uh, riječ napisana, um, nema emociju, nema izraz lica, i vi možete vidjeti u osobe često se i krivo razumije. Jasno, nema neverbalne komunikacije koja čini većinu, većinu poruke. E, Salesijanci su aktivni u izdavaštvu. E, zanimljivo je da je Don Boskova tipografija bila najbolje opremljena tipografija u Torinu u to, u to vrijeme. E, je li to bio poticaj, je li to bila ideja da se a, pokrene i da se otvori izdavačka kuća Salezijana. Don Bosko je svojedobno imao najbolju tipografiju bila je svjetska izložba u Torinu tih godina i Dombosko je dobio drugu nagradu. Zbog antiklerikalizma koji je tada vladao u društvu nije dobio prvu jer nisu mogli dati svećeniku. Zanimljivo je da su na, toj, na tom stroju radili svi mladi ljudi. I jedna posebnost Boskova je ta da za razliku od drugih velikih svetaca, koji su uzeli svoje suvremenike, prijatelje, kolege s kojima su bili okruženi, kako bi osnovali red, družbu ili u crkvi, Dom je odgojio one koji će mu kasnije postati prvi suradnici, redovnici koji će ga naslijediti u vodstvu Salesijanske družbe. Salezijana nije mlada izdavačka kuća. 2025. za nekoliko godina mi ćemo proslaviti 50 godina od ustanovljenja Katehetskog Salezijanskog centra. Salezijana, danas moderno ime, je nasljednik tog velikog, velike kuće našeg centra koji je svojedobno bio u mnogim stvarima avangarda. Vi ste nešto mlađi, ali ja se sjećam filmova, dija projektor kad je pokazivalo s 80. godina Dominika Savija i brojne stvari to su sve izdavali, donosili naša braća salezijanci, brojni udžbenici i katekizmi. E, tako da postoji jedna duga povijest osobito u nas. Salezijana danas evo, živi na jedan drukčiji način preko izdavaštva, preko tiskane riječi, Dom Bosko je svojedobno milijone kopija određenih knjiga prodavao u Italiji i on je bio uistinu apostol, apostol dobre knjige, e, opet pozor na svetog Franju Saleškog. Tako da naša nakladna kuća danas evo nastoji, nastoji ev, pratiti zbivanja u crkvi, u salezijanskoj družbi i u svijetu mladih. Osobito evo uistinu sam i ponosan i zadovoljan što imamo određena jako, jako kvalitetna obiteljska izdanja. Primijetio sam tu široku ponudu knjiga za djecu. Koliko je važno djecu od malih nogu upoznavati s literaturom koja približuje kršćansku vjeru? Pa, Neki će reći da oni to ne razumiju, da su pre mali, međutim, što je sredi? Ja imam na Čakinju od dvije godine koja redovno lista slikovnice, priče, upravo evo, od salezijane i, i naših drugih nakladnika koji bogu hvala rade tako da jako je važno djecu formirati od malena oni upiju oni sve znaju djeca od godinu dana znaju skrolati na, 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 na tabletima na mobitelima a, a od početka u, u, stavljati u njih i s, ja vjerujem da je i znanost u tom području rada s djecom jako jako napredovala i, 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 i tako da su i izdanja koja se pripremaju pripremljena za određenu dob prema svemu onome što današnja znanost o, o razvoju djeteta kaže za kraj don ivane evo pri kraju smo našeg razgovora planovi nove inicijative salezijanaca na kneži za ovu godinu nadam se da vam se neće dogoditi pastoralna zima koju ste spomenuli ovdje. Pa, brojni su izazovi oko naše salezijanske škole oko obnove naše crkve, naše, naše kuće koja je evo nažalost malo oštećena u potresu, ali tu se ne zaustavljamo. Pred nama je ova jubilarna godina, mi smo otvorili jubilarnu godinu, godinu u kojoj ćemo evo razmišljati, promišljati o svetom Franji Saleškom o našem utemeljitelju, u našem dolasku u Zagreb, Salezijanci su so ostavili svog traga u Zagrebu preko Podsuseda, Rudeša, Jaruna, Svete Mati Slobode, Knežije, Vlaške gdje su djelovali i, i, i Srebrnjaka. Postoje u te naše prisutnosti koje su bile, koje možda danas više nisu. Nećemo i nije vrijeme za neke velike manifestacije. Imaćemo posjet našeg vrhovnog poglavara, vrhovnog vikara. Dolazi nam u posjet i povjerenik za pastora mladih naše družbe koji će nam pomoći. Evo pogled izazove u pogledu pastorala mladih izdaćemo određena izdanja koja će biti na, na korist cijeloj crkvi. I ono što je najvažnije, nastavljamo raditi s mladima. Nastaviti, nastavljamo raditi s mladima u njihovom hodu kroz ovo izazovno vrijeme pandemije, koje, evo, nadamo se da nigdje ide i, i kraju, ali e, u tom vremenu mladi nas zovu, mladi viću i, i nakon što ovo sve završi, u jednom trenutku kad završi, e, mislim da ćemo biti poput bolnice na kraju grada koje, u koji će mnogi dolaziti jer će, jer će tražiti pomoć. To ćemo stati. Don Ivane, hvala vam što ste bili gosti Izdvojnog. Hvala i svako dobro. Poštovani gledatelji, hvala je vama na pozornosti. Ostanite uz program Dato televizije, ostanite uz pregledana koji slijedi. Sutra u izdvojenom s vama je kolegica Tanja Maleš. Laka vam noć. Papa Franjo je u svom nagovoru prije molitve Anđo Gospodnji govorio o prvoj Isusovoj propovjedi u Nazaretu. Umjesto odobravanja, Isus nailazi na nerazumijevanje i neprijateljstvo. Njegovi su sumještani više od riječi istine, željeli čuda, čudesna znamenja. Gospodin ih ne čini i oni ga odbacuju, jer kažu da ga već poznaju kao Josipovog sina. Tad Isus izgovara rečenicu koja je postala izreka, Nijedan prorok nije dobrodošao u svome zavičaju. Papa je kazao kako je Isus poznavao svoje i bio je svjestan odbacivanja. No zašto Isus onda odlazi u svoj zavičaj? Zašto čini dobro ljudima koji ga ne prihvaćaju? Gospodin se pred našom zatvorenosti ne povlači. Primjerice, roditelji koji su svjesni nezahvalnosti svoje djece ne prestaju ih voljeti i činiti im dobro. Naš Bog je takav, ali na puno višoj razini, i danas nas poziva da vjerujemo u dobro, da dajemo sve od sebe. Vjera dolazi kroz otvorenost i poniznost, kazao je Sveti Otac. Isusa ne nalazi onaj koji traži čudesa i nove senzacije. Pronalazi ga onaj koji prihvaća njegove puteve i izazove, bez prigovaranja, sumnji, bez kritike i smrknutog lica. Papa je istaknuo kako Isus od nas traže da ga prihvatimo u stvarnosti svakodnevice koju živimo, u crkvi današnjice, takvoj je kakva jest, u osobi koju svakog dana imamo pored sebe, u konkretnosti potrebitih. Tu je on koji nas poziva da se očistimo u rijeci otvorenosti i o zdravljujućim kupeljima poniznosti. Možda mislimo da dobro poznemo Isusa s našim idejama i prosudbama. Gospodin od nas traži otvoren um i jednostavno srce, zaključuje Papa Franjo i potaknuo na molitvu Blaženoj Djevici Mariji uzoru poniznosti i otvorenosti, koja će pokazati put do prihvaćanja Isusa. Župa srca Marina u Skopajskoj gračanici proslavila je 111. obljetnicu svoga utemeljenja, Tom je prigodom svečano euharistijsko slavlje preslavio nedavno umirovljeni vrhbosanski nadbiskup i metropolit kardinal Vinko Puljić. Na početku homilije osvrnuo se na sami početak nastajanja župe. Vi dobro znate da jedna obitelj prvo ima potrebu imati dom, da može kao obitelj udomiti se. A u tom domu Središte obiteljskog doma je obiteljski stol gdje se obitelj okuplja i blaguje. I zato crkva, obitelj naziva crkva u malom. Tako isto jedna veća obitelj jeste župa. Biskup iz pastoralnih potreba osniva župu. Ta župa u prvom redu treba imati mjesto gdje će imati svoj dom. To je župna crkva. U njoj se navješta riječ Božija. Dijele sakramente. Molimo i tražimo utjehu vjere. Tako je i ova župa. Evo, rečuli ste koliko godina. Bilo je to 1910. godine kad je ustanovljena. U nastavku se usredotočio na svetkovinu svetog Ivana Domboska, rekavši kako nam je u obhođenju s mladima potrebno veliko strpljenje. Upravo nam u tome Dombosko može biti izvrstan primjer. Mi moramo pomoći mladima da postanu ljudi. Ljudi odgovorni. Bez odgovornosti nema zrelosti. Onda je, ostaje cijeli život balavac. Zato je prevažno da shvatimo svoju ulogu i roditelji i oni koji rade u vrtiću i oni koji rade u školi i župnici na vernau i svi vjeručite. Mladima treba pomoći da stasaju kao ljudi. Tu traži se puno strpljenja. Kad sam ja pošao za odgojitelja u Zadar, 1987. godine, tada mi je jedan seljak, gdje sam bio župnik, rekao, župniče, napuni svoje džepove strpljenjem. S mladima raditi traži strpljenja. Tek sam ga kasnije shvatio i hvala mu. To je otvorilo vrata i srca mladi strpljenje i ono što je najvažnije, da oni dožive, da ih poštujem, da ih volim. Njihov kao osoba, ne njihov posao što rade. E to zapravo je umjeće odgoja. Mladima često puno toga govorimo, ali oni će se najviše voditi našim primjerom. Stoga je važno da sa svojim riječima uskladimo i dobra dijela. I čiste da možemo gledati očima, očima vjere. 🎵🎵🎵